Pozdrav svima i drago nam je da se ponovo vidimo. Danas vam želimo pokazati moćno prirodno gnojivo koje možete sami napraviti kod kuće i njime prihraniti svoje sadnice krastavca za brži rast, jači korijen, jake i zdrave listove, masu kvalitetnih cvjetova, a poslije za duplo više zdravih i kvalitetnih plodova. Proljeće je, ali bliži se ljeto i uveliko je završilo vrijeme presađivanja rasada, i biljkama sada nedostaje hranjivih materija, čiji nedostatak može usporiti njihov rast i razvoj, pa im je potrebno dodati prihrane, da bi ostale snažne i zdrave. Važno im je obezbijediti što više dodatne hrane koja će im obezbijediti potrebne nutrijente, da što bolje krenu u novu sezonu i što bolje plodonošenje. Plod krastavca sadrži veliku količinu vode, čak 96%, tako da je on veliki potrošač vode i zahtijeva obilno zalijevanje. Pored toga potrebno mu je i dosta minerala da bi dao obilje plodova. Svi volimo ovo povrće i želimo ga imati što više i duže tokom sezone. Da bi imali što više krastavaca i što duže tokom sezone danas ćemo napraviti tečno đubrivo, koje jača korijenski sistem, stabljiku i list, a također utiče pozitivno na dalji razvoj biljke i davanje što više cvjetova, i na kraju samih plodova. Za biljke krastavca ovo je odlična prihrana i koristimo ju već nekoliko sezona i veoma smo zadovoljni sa prinosom i samim kvalitetom krastavca. Krastavci su bili super ukusni, krupni i ekstremno otporni na sve štetnike. Vođeni rezultatima od prošlih sezona, spremiti ćemo ovo prirodno gnojivo i ove sezone i dodati ga našim krastavcima. Odvojite nešto vremena i pripremite ovo prirodno gnojivo, vašim krastavcima će veoma dobro koristiti, pa vrijedi ga napraviti. Napišite nam u komentaru odakle nas gledate i pratite i kako ste zadovoljni dosadašnjim sadržajem na kanalu. A sada krenimo sa pripremom ovog prirodnog gnojiva. Vrlo lako se priprema i svako to može napraviti. U veću posudu dodajte 200 g riže. Nakon toga, dodajte 1 litar vode. Promiješajte i ostavite da odstoji sat vremena uz povremeno miješanje. Kada je smjesa odstojala sat vremena, procijedite. Dobili smo rižino mlijeko koje sadrži hranjive materije, poput škroba, minerala i vitamina, koji mogu poboljšati kvalitetu zemljišta i postaći rast krastavaca. Rižino mlijeko je prirodna prihrana i sadrži hranjive materije poput aminokiselina, minerala, kao što su fosfor, kalijum i magnezijum, vitamine i škrob, koji pomažu biljci da raste i razvija se. Ova voda može poboljšati kvalitet zemljišta, podstičući rast korisnih mikroorganizama koji rastvaraju organske materije i oslobađaju hranjive elemente u tlu. U rižino mlijeko dodat ćemo 4 kašikice šećera i sve dobro promiješati. Šećer je važan kao dodatak, ali u umjerenim količinama, jer se prilikom dodavanja u tlo razdvaja na fruktozu i glukozu.
Glukoza je snažan izvor vitalnosti za biljke, kao i građevinski materijal sličan proteinima za ljude. Važan uvjet za asimilaciju šećera je prisutnost ugljičnog dioksida u tlu, a tu će nam pomoći namirnica koju dodajemo na kraju u smjesu. Biće nam potrebno i 40 grama svježeg kvasca. Usitnite ga i otopite u manjoj posudi sa nešto vode i dobro izmješajte. Svježi kvasac je jako dobar izbor za zalijevanje krastavaca zbog nekoliko ključnih razloga. Ima više aktivnih mikroorganizama. Svježi kvasac sadrži veći broj živih i aktivnih ćelija u trenutku upotrebe. Ovi mikroorganizmi pomažu u razgradnji organske materije u tlu i povećavaju dostupnost hranjivih tvari biljkama. Znatno je manje obrađen, prirodniji. Svježi kvasac je manje prerađen i bogatiji hranjivim tvarima, uključujući bjelančevine i minerale koji mogu koristiti biljkama. Također brže fermentiše i pokreće procese u zemlji. Kad se svježi kvasac zalije preko zemlje, on brže počinje fermentaciju, stvarajući korisne nusprodukte poput vitamina B, enzima i ugljičnog dioksida. Ovi proizvodi stimulišu rast korijena i korisnih mikroorganizama u zemlji. Dodajte aktivirani kvasac u smjesu rižinog mlijeka i šećera i sve još jednom izmiješajte. Ova kombinacija rižinog mlijeka, šećera i kvasca daće veliku snagu i otpornost vašim krastavcima, uz obilje zdravih i kvalitetnih plodova. Jednostavno je i jako povoljno. Ovaj metod ne zahtijeva posebne resurse ili dodatne troškove, jer je jednostavan i ekološki prihvatljiv način prihrane. Prespite u plastičnu bocu i možete krenuti u vrt. Sada pripremite 2 kante za zalijevanje sa 4,5 litra vode u njima, dodajte po pola litra dobivene smjese i još jednom promiješajte i možete krenuti sa zalijevanjem vaših krastavaca. Bitno je napomenuti da ovu smjesu čim napravite i potrošite ju, jer dužim stojanjem smjesa gubi svoje benefite, tako da je najbolje odmah i utrošiti. Dakle, ako smjesa stoji predugo, može početi da se kvari, pa je preporučljivo koristiti je svježu, ili je držati u frižideru na kratko da bi se sačuvala njena nutritivna svojstva. Smjesa je sada spremna, možete krenuti sa zalijevanjem vaših krastavaca. Dovoljno je svakoj biljci dodati oko 250 do 500 ml smjese. Zalij krastavac ovom prihranom i gledaj kako biljke bukvalno dišu, šire listove i rastu kao iz vode, ali uz zdravu snagu prirode. Ako koristiš smjesu rižinog mlijeka, šećera i kvasca umjereno kao prihranu za krastavce, sigurno ćeš primijetiti brži rast, zdravije lišće i veću otpornost na stresne uslove i sve štetnike. Kada je u pitanju koliko puta u sezoni se može koristiti, preporučljivo je 2 puta tokom jedne sezone da se zaliva sa ovom smjesom, na početku pri sadnji presadnice, čime se jača korijen, a nakon toga još jednom pri obilnom cvjetanju i napredovanju listova i samih plodova. Toliko za ovaj put, ako vam se video dopao bacite like, zapratite ovaj kanal i kliknite na zvonce da biste bili obavješteni o novim videozapisima.
Podijelite video sa prijateljima i pogledajte također i ranije objavljene videozapise. Hvala na gledanju i ostajte zdravo.